Pozdrav ljudi i dobrodošli u 11. epizodu Alekom 10. Ja sam Alek Surčarić i evo ga, drago mi da uh, ste ovdje već 11 puta, 11 ponednika sa mnom. Uh, meni je drago da smo ovdje s vama. Uh, zadnje tri epizode, 8-9. deseta, sam malo skrenuo od raznih tema što sam općenito hejtao u ovim prvima. A, uh, jer sam pričao malo o sebi, o stand-up komediji, kako postoji stand-up komičar, pogotovo da epizoda, jako fokusirana na to. ako niste poslušali, uh, poslušajte zato jer ima dosta o meni, zapravo kako sam ja počeo u stand-upu. Instagram live su ljudi pitali odlična pitanja, pa sam ja tako krenuo u to. Ali za ovaj ja sam pripremio neke stvari koje meni nisu jasne i nešto sam već komentirao na Facebooku, neke stvari još uvijek mi nisu jasne, ne znam kako da ih komentiram, ne znam kako da ih shvatim, ne znam ako sam ja jedini je super ako možete staviti komentar da vidim da li sam jedini, to je jedna stvar. Prijateljka, u, u neke rasprave, Tesla, auti, uletili smo u raspravu o tome. I meni super, meni, ja, inače smeta meni balkanizam u bilo kojem a, pogledu. Ali jedna stvar mi je super, što, ne znam, samo ono kad voziš auto i prođeš pokraj Murije i onda vidiš da Murija slika u suprotnom smjeru i onda blitneš onako drugim svetlima, ovim avtima, ki jede do tebi suprotno smiegu, da jih opozoriš. Kaj je muljaj tam? Meni je to nišče najbolje. Meni je ja to super in jaz mrzim ekipo, ko to zlorabi. Znači, s katero puta so mi blicnuli, jaz mislim, onako našlo, ne vem, ako je prešo preko rupe ali mi je blicnulo, hm, tu je zajebano, ne veš, a pa ta puta sem prepričan, da mi je ekipa blicnula. I nije bilo, ono, nije bilo murije, znam da nije bilo murije, znači ja, on, i onda voziš, onako što ta resta, onako, eee, voziš sljedećih, ono, 10 km, onda skuća, onda mater jebeš tom tipu, koji je kao odlučio za blica tebi. Sad, ono što mene najviše zanima, ja iskreno, ja se nadam da ima neki naš programer u toj Tesli, koji radi te električne aute, iz ovog razloga, ili Rimac, i Rimac, dobro, Rimac ne radi ove serijsku produkciju, pa to nije bitno kod njega, ali definitivno, kad budemo imali te aute koji će sami sebi, sebe kad ne moraš više voziti, nego samo sjedneš unutra i kažeš vozi me na posao, vozi me doma, vozi me u klub, da li će on još uvijek blicnuti ovoj ekipi, znaš? Ili će on jednostavno on voziti ono kako treba i neće trebati blicat muri, jer će svi voziti kako treba, ali ja bi volio se nadat da će auto i dalje blicnuti ovoj drugoj ekipi. Čisto, ja bi to volio, znaš, to mi je meni nekog duša toga. A eto, I uletio sam još jednu raspravu, Uh, u vezi, znači, ima neke stvari koje ljudi vole ili ne vole. Ja svaki put kad meni kaže, ja ne volim Nutellu. Ja sam ne znam ako mogu biti više prijatelji s tim ljudima. I meni kao, pa ne, kako, kako ne voliš Nutellu? I onda kao, pa ne znam, nekako mi je... Ne, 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 ne mogu. Ne mogu uopće prihvatiti to, ni ništa. I bio sam neki dan stavio na Facebook, ili na Instagram, negdje sam stavio, da, ono, topli čokolino je jedni čokolino. I onda ovaj, kako se zove, ekipa mi se javila kao hladni čokolino je najbolji to. Ne, nije. vam ovo, ovaj, znači ovako, ljubav se mjeri u količini termičke obrade hrane. Znači to je to, ako te neko ne voli bacit će ti komad piletine onako iz one plastike reći evo ako te neko voli će malo posoliti to pa će obradit, pa će pričekat malo ulju da se marinira, pa ovo, pa lijepo to fino speć da bude sočno i sve, a ne ti samo bacit, isto tako čokolinom, ako se neko ne želi potrudit tebi da ti izgrijem mlijeko i onda napravi čokolinu ili stavi šećera ili meda ili nečega još unutra ili banane, banane su super, ili lješnjaci ili orasi, orasi su isto jebeni. Ne volite, ja ti moram reći da te ne voli, zato ti misliš da te nekada voli, ali ja ti moram reći da te on ne voli, ne volite. te. ste stvari sa marcipanom, marcipan nije jedna od onih stvari kao, pitaš kao nekoga, ja voliš marcipan. Ja ne znam nijednu ni jednu osobu koja kaže kao, a ok mi je. Ne. Znači marcipan ljudi ili mrze ili obužavaju najviše na svijetu. I ja mislim da ti ljudi koji vole marcipan, mi da su full manjina. Vi koji volite marcipan ste full manjina, i onda šta god netko dobije sa marcipanom ide vama. I to je, to je jebeno. Znači vi imate besplatne slatkiše koje obožavate. Besplatno, jer ljudi se zajebu, ljudi poklone marcipan. Jer ja sam tako par puta zajebao i mene su zajebali, pa smo kao, e vidi čokolada, aj ima maksipana ja mmm, da, fino, baš ti hvala. Što od 16.000 milki ti meni kupiš neku čokoladu koja nije milka i kupiš mi ju s marcipanom. Tako da, niko ne kaže, ono što ono, par puta ljudi kad kažu kao, pet ljudi oko sebe. Ono kao, evo voliš marcipan, niko ti neće reći kao, a, kemije. Okay ti ljudi koji kažu, Kemije okay je, to je, ne, ne, znači ti si odustao od života i tebi je sve okay, tebi je i silovanje okay. Ali, ovi tu koji ne voli reći ne, fuj, kao ja. I ima ovi koji vole kao, ajme da obožavam akcipan. I onda kuš, ja imam tu jednu osobu i to je to, njoj dajem te sve čokolade sa marcipanom. Znači, to je ono, to je neko pitanje koje trebaš riješiti na prvom dejtu. Znači, dole, djecu, koliko djece i voliš ili ne voliš marcipan. Čisto da možeš nastaviti vezu da vidiš šta možeš očekivati, kakve poklone od nje možeš očekivati ili ne. Od te osobe, ili od dečke, ili od cure, ili od cure, ili od dečka, kako god, ili od mame. Ali te mama, ne zna i kupiti marcipan, to je to. našano. ono, to ti, ako ti to nije dokaz, kad ti roditelji kupe nešto s ako to nije dokaz da si ti posvojen, onda ništa nije. Ne znam. <laughs> ima još jedna stvar koja ljudima baš smeta. I ja, ono, meni to stvarno ovisi gdje se nalazim. Ali oni ljudi kojima... Znači ima dve vrste ljudi, oni koji obožavaju kad konobar odmah dođe čim sjedneš, da se teleportira kraj tebe, i ima druga ekipa koja ono, želi 5 minuta da smisli šta će popiti. Dobro, ima i ona treća ekipa, i ako si ti među njima, ono, svi te mrzimo i Konobar i ja, jako ako te ne poznajem, i svi sjedimo 10 minuta. Dođe konobar i ti kažeš, joj, ja uopće nisam razmišljao šta ću popit. Znači, znači, ne, ne. Nemoj to radit', nemoj, znači dosta ako ili prema kafiću reći, e, treba minuta, dve, tri, deset, da smislim čisto da ne moram nakon 10 minuta što bar čeka da dođe, onda mora opet dolaziti, čisto to. Ali od postoji razlika, na primjer, ja sam jedna od osoba koja ne pije kavu i onda ne znam što naručiti, uvijek ono naručiti neki novi samrzbi, novi sok, bazga, ovo, ono, šta ja znam što se nudi, jer ono, ne pijem pivu, ne pijem sok i trebam nešto da probam, to ono, nešto novo. Ali, ne, ne, znam, razlikujemo se. Ali ja mislim da konobar je nas, još, ono, ali meni smeta, meni smeta kada to ono, konoba u kafić i on, njega nema ono 15 minuta. Znači dosta se šta, ti misliš? Znači ni ne gledam me, ni ne gledam ništa, samo dođi i ono posluži me, ne bi takav. Ili volim kad dođe i onda stoji kaj tebe. Znači u restoranu si i ne znaš, znači pitaš ga kao ej šta imate tako i on, a ti hoćeš neku kombinaciju, još njega pitaš šta je dobro, šta ima, šta ovo, šta ono. I ne znam, ne znam, ne znam je za takve konobare. On stoji tebe, ne ne, čekat ću ja. Da, to će ti full pomoć, osim meni navi paranoju. Ne navi paranoju, ali znaš, makni se, opusti se, ureduje. Ne se ljudi tako ti odiš i moraš se vratiti ponovo, okej okay je. I evo ga, to je to što se tiče ove teme. Sad ćemo se uključiti u Instagram live. Hvala sljede ekipa koja... Se vsaki put, že onem in instagramu meni super, pričeti samo, mislim, da bo 15-20 minut, na koncu bo 15-20 minut, 40 minut, zdaj se sama se zapričam. Tako da, obi putu so bili forene neke pitanja, poslušamo to in ono to je to. Lombard me pita, kateri se razje bil v osnovi, A, B ali C? Rečite ovako, znači, to je jako komplicirano vprašanje, če mislite, da je lagano vprašanje. To je, jaz sem bil B, ja mislim, jaz sem B. drugi, treći razred i onda nas je bilo toliko puno u ta dva razreda da su ovi odlučili napraviti treći razred i su se kao na početku zeznuli. Ja sam četvrti razred bio C. I do kraja osnovne sam bio C. I onda kako su to napravili, ja sam bio odličan učenik i onda su kao jako dobro odlične učenike stavili u ovaj C i brdo groznih učenika iz ova dva razda izbacili isto u C. I onda smo bili zapravo ono samo ono gori dio i donji dio. Znači ovdje onaj srednji stali uopće nije postojao. Samo smo mi bili i to je bilo ono zanimljivo. Kako su to eksperiment napravili s mojim ja, osnovnom školom. Ali ne znam koja je, čija je to ideja bila. Tinfor me pita koju sam srednju završio. A, gimnaziju sam završio. Malo mnogi to ne znaju, ja sam gimnaziju... Meni se svidjela toliko ta gimnazija, da, sam e, išao 5 godina u nju. E, mnogi to ne zna, jer ja sam pao drugi razred srednje. Tako da ne znam kome to radi razliku ili ne, meni to ne radi nikakvu razliku. I pao sam drugi razred, taj, naj, taj razred najbolji za past. Ako ikad padate bilo koji razred, padite drugi. I sad ću vam reći zašto. Zato jer, a, ovako... Uh, prvi, tek si došao, ako padneš prvi razred, onda si se zezno. Tek si došao, tamo si sprijateljio s tim ljudima godinu dana i onda padneš razred. I to je jako loše. A, ako kako se zove, padneš drugi, te si se dovoljno sprijateljio da će to ostati prijatelji, a ovako imaš dobre uh, nove prijatelje, kada opet padneš razred. Ako treći padneš razred, to tamo niti na ono maturalno putovanje i padneš taj razred, onda ne ideš na maturalno putovanje i tamo si ostao bez tih ljudi koji ideš na maturalno putovanje, to je loše. Ako padneš četiri razred, to je opet loše. A, jer tamo si trebao riješiti svega toga i onda si pao i onda opet moraš ići. Tako da ako ikad idete past razred, bilo koji razred, te drugi razred. To je definitivno kažem. Drugi razred padnite, najbolje past drugi razred. Tako da evo, to je moje mišljenje o padanju razreda. Katarina pita da li njemački ovčar gleda na njemačkom. Reći mislim da mi imamo neku ideju da psi imaju ono, cijeli vokabular, da on sad može reći e, iznimno sam iznenađen ovim čovjekom koji prolazi ispred moje ograde i s toga ću ga upozoriti da ne to radi. Ne, ne, ja mislim da psi imaju ono deset vokabularu. I kad ti je prolaziš pokraj ograde, jer znate kao ono kad jedan pas počne lajati da ono milion u susjedstvu psi počnu lajati, ja mislim da ono, ona, imaju pet riječi ili deset i onda kad pas počne lajat, ovaj njemu kaže kao da je to samo opasnost, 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 opasnost. Neko to priče, onda to drugi pas čuje i onda on kao, a, ovaj tamo govori govori opasnost, ja ću ponavljati opasnost jer ono, mi se znamo već dugo s mojom kvartu, svako je za svoje ograde i ono, ponjušimo se tu i tamo kad nas vlasnici izvedu, tako da ono, opasnost, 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 i onda svi se deru to, nije da on sad govori, ej ti nemoj tamo, e, ne, ne, ne ti u žutoj, nego ti u crvenoj majici, nema li taj vokabular, tako da nema njemačkog, to ima samo upozorenje, ono, laž upozorenja i bilo koji, tako da mislim da psi su pametni od tamo, znači oni onda će laje tamo, ovako laje, ono, to je to, imaju oni jedno lajanje i tri lajanja i to je to, ili pet, ili to je to. Evo ga ljudi, to je to, uh, kraj ove ovaj 11. epizode, hvala vam svima što slušate, šerate, lajkate, subscribejte se na kanal tako da vam dobijete notifikaciju i komentirajte, ostavite komentar ako se možete poistavjetiti bilo čime, ako volite Marci ili ne volite, ako vam je ok, onda ne znam, onda ste vi vanzemaljac koji je ukralo naše tijelo i tu fejka da je čovjeka nije. Nije. nije, nisi čovjek. Tako da hvala još je jednom ljudi uh, na svim šerovima lajkovima i svime, a pratite me na Instagramu na Facebooku da možete sudjelovati u live ovim a, snimanjima i to je to ljudi hvala uživajte i čujemo se sljedeći ponedjeljak